Dobar dan svima. Na početku htio bih se osvrnuti na nedavne izjave ministra vanjskih poslova Grlića Radmana o povratku naših ljudi iz Južne Amerike. Dakle, postavljam pitanje gdje je bio sve do sada. Dakle, ja sam nedavno bio u Buenos Airesu prije Božića prošle godine. Činjenica jest da hrvatska vlada nije bila u stanju otvoriti niti jedan novi konzularni ured na tom kontinentu. Interes je golem, ali činjenica jest da naši ljudi čekaju po 2 godine da dobiju rješenja i državljanstvo. Htio sam predstaviti vama danas jednog mladog povratnika iz Paragvaja. Postali smo prijatelji od kad je on zapravo tu u Zagrebu, Hugo Estigarribia Soljančić. On je iz obitelji bračkih korijena i najbolje poznaje situaciju na terenu. Sad živi u Hrvatskoj i zajedno surađujemo na tome da se naši ljudi što lakše integriraju. On nudi besplatan tečaj hrvatskog jezika našim ljudima, odaziv je odličan, ali trebamo znati da pri zapošljavanju često su, rekao bi, u nepovoljnoj situaciji. Primjerice, ove agencije koje se bave zapošljavanjem stranaca u Hrvatskoj uvjetuju poslodavcima da moraju osigurati smještaj za te radnike. S druge strane, naš čovjek, Hrvat koji ima državljanstvo, pa je tu došao iz Južne Amerike, nema nužno takve povlastice. Dakle, on je u nepovoljnijoj situaciji u odnosu na strane radnike kad se traži posao. Zapravo je u puno težoj situaciji, sam ili sama treba pronaći smještaj ovdje i slično. Dakle, to treba hitno riješiti, međutim, mi smo pronašli na privatnoj inicijativi način da se tim ljudima pomogne. Već mnogi su tu, rade, djecu su pisali u škole i mislim da je to jedan konkretan način kako poboljšati ovo loše demografsko stanje. Drugo, htio bih prvo čestitati svim ženama Dan žena. Borba za dostojanstvo svake žene sigurno i dalje traje. Pitanje kako to netko shvaća. Sigurno nije rješenje da imamo sve više pobačaja i da pobačaj bude dostupniji nego ikad, da liječnici, da se njima ukine priziv savjesti. To sigurno nije način da se pomogne ženama. Međutim, upozorit ću na još jednu štetnu ideologiju, dakle tu transrodnu ideologiju koja se nameće sad Hrvatskoj. Dakle, morate znati da u mnogim zemljama ženski sport je već ugrožen kao pojava, dakle muškarci smiju samo se deklariraju kao žene i natječu se protiv djevojaka, rugaju se, to je sve dozvoljeno. U mainstream medijima svi šute o tome. Dakle, pitanje što je žena uopće, ili možemo to definirati prije nego što ih mi čestitamo, postavlja se pitanje da li znamo što je žena. I u tom smislu htio bih podsjetiti da moj zakonski prijedlog koji se tiče državnih matica i način kako sada je moguće u Hrvatskoj tražiti novu osobnu iskaznicu koja odudara od recimo podataka iz rodnog lista, dakle osoba može tražiti drugačiju osobnu iskaznicu na bazi takozvane promjene spola. Dakle, promjena spola kao sintagma ne postoji, dakle to je nemoguće. Mi smo definirani od začeća, svako ljudsko biće sa kromozomnim parom XX ili XY, nemoguće je promijeniti svaku stanicu u ljudskoj osobi. Dakle, radi se o jednom nonsensu koji se nameće i pogotovo ugrožava mlade, našu djecu. Dakle, moje mišljenje je da svaki psiholog i takozvani stručnjak koji se zalaže za takvu terapiju zapravo čini veliku štetu djetetu. Neke transrodne klinike se već zatvaraju u svijetu. Najpoznatiji slučaj je Tavistock u Engleskoj. Zatvorili su kliniku zbog broja tužbi
protiv te klinike od strane žrtava, dakle maloljetne djece koji su stradali u takozvanoj transrodnoj terapiji. Dakle, Domovinski pokret će istaknuti ovu temu svakako u kampanji, pogotovo radi zaštite naše djece. Evo, toliko od mene. Otvoren sam za pitanja. Ono što mogu o tome reći jest da gospodin Karamarko prvo treba sam odlučiti da li ostaje u HDZ-u ili ne. Dakle, prvi korak je na njemu. Treba odlučiti da li će se uopće politički aktivirati i ako da, u kojem obliku. Dakle, dok je član HDZ-a, mislim da o tome nema govora. Međutim, ako odluči ima razloga, svakako znam da nije zadovoljan sa politikom Andreja Plenkovića, onda mogu zamisliti da dođe do konkretnih pregovora, ali više o tome ne mogu reći. Znači li to da ste s njim razgovarali, makar neslužbeno? Evo, neslužbeno kontakata ima. Pa gledajte, prvo ja ću reći da u Hrvatskoj postoji preveliki prostor za kalkuliranje od strane vladajućih što se tiče izbornog datuma. Mislim da je dobro da što prije saznaje javnost kad će se izbori održati kao prvo. To je jedno pravilo, mislim da treba se više to poštivati. HDZ do sada je pokazao određenu vještinu da s tim manipulira i da pogodi datum kad njemu najbolje odgovara. To je možda najpoznatiji primjer kad su izbori bili u ljeto za vrijeme covida. Ako će biti Sabor raspušten sljedeći tjedan, mi ćemo biti spremni za kampanju. Rekao bi da u Domovinskom pokretu mi cijelo vrijeme zapravo ističemo da HDZ je navikao se zapravo vladati, a ne služiti. I po mom uvjerenju ta stranka se udaljila od nekih kršćanskih principa. Dakle, oni sebe mogu nazivati demokršćanima, a u praksi to nisu. Jesu li liste Domovinskog pokreta spremne za izbore? Evo, i to je stvar rekao bi tako, u izradi. Dogovaramo se. Za neke izborne jedinice smo se dogovorili, uskoro će javno saznati ko će biti nositelji u svim izbornim jedinicama. Uskoro. Hoće li biti na prvim mjestima tih izbornih lista žena u Domovinskom pokretu? I to ne mogu 100% potvrditi. Mi smo na prošlim izborima 2020. imali, čini mi se, istaknute žene u tri izbornim jedinicama. Dakle, mislim da je to nešto što je dobro. Domovinski pokret ima istaknutih žena u svom timu. Kako će se posložiti to na kraju, ne mogu sad reći, ali najbolji način da zapravo pokazujemo poštovanje prema ženama je u svakodnevnom radu. I tu se ja jako trudim. Puno im floskula u javnom prostoru, ovome, onome, zapravo djela puno više znače nego riječi. Hoćete li se voditi sa tom, u biti, na neki način obvezom, jer postoji mogućnost kažnjavanja, da 40% bude. Da, ovako, ja prvo ću reći da načelno nisam veliki zagovornik kvota. Nisam veliki zagovornik. Zašto? Mislim da žene same su sposobne se izboriti za ono što žele u životu. Kvote nameće na umjetan način određena pravila i poruka je da bez tih kvota žena neće biti na vodećim pozicijama, recimo u politici. Mislim da je to kriva poruka, da ima drugih načina da se recimo stvori povoljno okruženje za njihovo djelovanje, ali iskreno ću reći, na konzervativnoj strani ima jako puno žena koje ja dobro poznam, koji jednostavno ne žele baviti se politikom
imaju, da tako kažem, pametnijeg posla. Vodit ćemo računa o tim pravilima, ali kažem, načelno u svemu, u zapošljavanju, u izbornim listima i slično, mislim da kvote ne vode do pravednijeg društva. Znači li to da ne vidite ništa sporno u činjenici, na primjer, što HDZ na svojim listama nije na čelno mjesto istaknuo ni jednu ženu, a prema prvim informacijama na drugoj strani u koaliciji SDP-ovoj će biti, čini mi se, 3. Da. Pa evo, to je isto kako se nešto tumači. Ja sigurno ovdje neću braniti HDZ, dakle oni će sami to odrediti. Međutim, ono što ponavljam je najvažnije je u svakodnevnom radu pokazati poštovanje, a ne na simboličan način ili ono što često slušamo u javnom prostoru, floskulama i klišejima. Dakle, žene danas imaju puno, rekao bi, puno nepravdi postoje, ali način pogotovo kako ljevica predlaže da se to riješi, s tim se duboko ne slažem. Dakle, i žena na kraju krajeva je žrtva pobačaja. Nisam upoznao niti jednu ženu koja je sretna što je pobacila svoje dijete. I sad jedno postizborno pitanje, to je mali skoro pa društveni eksperiment, svaki put kad pitamo nekog člana Domovinskog pokreta, nikad ne znamo kakav ćemo točno odgovor dobiti po tom pitanju. Evo, pokušajte. Hoćete li koalirati s HDZ-om nakon izbora? Evo ovako, to je često u medijskom prostoru kao pitanje broj 1. Ja ću reći ovako, sigurno ćemo biti pametniji nakon izborne noći, ali načelno, ja ću reći samo načelno, bez kombinatorike. Ja sam osobno ušao u politiku da bi mijenjao stvari u Hrvatskoj, da bi mijenjao. Imam iskustvo kao oporbeni zastupnik, vidim kakav je doseg, kakve su mogućnosti. Predlagao sam jako puno rješenja, amandmana. Jedan jedini amandman mi je ipak prihvaćan, to moram reći. Dakle, jedan amandman mi je prošao na proračun i tu se radilo o povećanju iznosa za stipendije za naše povratnike i Bogu hvala to su prepoznali kao prioritet. Međutim, vrlo je ograničeno što se može napraviti. U skladu s tim, moj cilj u političkom djelovanju je svakako doći do situacije gdje mogu mijenjati stvari u Hrvatskoj, da imam poluge upravljanja. Prema tome, u toj kombinatorici nakon izbora ćemo vidjeti, ali ja osobno mislim da oni s kojim dijelimo donekle slične stavove trebamo razgovarati. To je znači HDZ. Evo, ja kažem, neću izričito, jer to, već sam iskusio da se tu može izvlačiti razne poruke, pa ću biti malo opreznije kako to izričem, ali ću reći još jednom da mene ne zanima politička budućnost u oporbi. Znači li to ako budete ipak u oporbi da nećete više biti saborski zastupnik? Evo, to je pitanje vrlo teško je sad odgovoriti. Vidio sam iz prve ruke kako to izgleda. Ne živim od politike, vrlo sam zadovoljan bio kao profesor na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Vrijeme će pokazati, ali kažem, moja uvjerenja neće se promijeniti, ali ono što mislim Hrvatskoj treba, i to je jedna ozbiljna promjena i rekao bi konzervativnija politika, suverenistička, jedino može doći do toga ako ste na vlasti.